Dobar dan. Dobro jutro, dobrodošli. Prvi kolegijum Informera za 4. januar 2024. godine. Kao što vidite gore u ovom krolu, koji još uvek ide iznad moje glave, iznad naših glava, treba na početku ovog kolegijuma da odgovorim na ove bolesne optužbe da sam se drogirao uživo u programu. Za one koji ne znaju o čemu se radi, režija, pustite da vidimo šta su to oni objavili. Pustite ono 2 puta da vidimo šta su objavili na društvenim mrežama. Ajde. Radimo ti to da se ne bi vidjelo njegov prezime, njegov dnes, pa onda uzeo nadimak ti to da se ne bi vidjelo njegov prezime, njegov dnes. Jeste vidjeli? Hoće da kažu, ne, nisu napisali školovo ih, neko školovali ih neke službe, pa nisu napisali da se drogiram, nego uživo u programu ja to nešto radim. Posle su napisali, ima i tu i više objava, režija možda pustite u dupleksu i slike gde pišu i direktno da se drogiram. Pa tako recimo, evo sad ću da pročitam, raznorazni ti neki kažu neki izvesni Miloš Krstić. Kaže, u jutarnjem programu Informer televizije, prvo nije jutarnji program, nego podnevni, popodnevni, ali dobro. Kaže, glavni urednik dotične televizije, kaže, inspiraciju traži u trenutno najpopularnijem proizvodu među novonastalom kastom. Hoće da kaže, da se drogiram, da šmrčem, jeli? Pa onda kaže, neki Srđan Crnjanski, on direktno optužuje. Kaže, Srđan Crnjanski, Dragan Jevučićević uživo šmrče kokain u jutarnjem programu. I još nismo dotakli dno. Taj će Crnjanski da popije tužbu. Morat će da dokaže ovo, jedva čekam, nikog ne tužim, ali prosto, eto tako. I onda kaže neki Lođer Limanski, šta ti je iskustvo? Ni nos protrljao nije. Vuče DJV crtu ko Kirbi usisivač. Morat će i taj Lođer Limanski, kako se potpisuje, da objasni. Imamo njegovu IPT adresu, kakvu to crtu i šta je to Kirbi usisivač i tako dalje. Pa kaže samo Dejo, ali neki samo Dejo 4, valjda ih ima više tih samo Deja. Kaže, Dragan Jevučićević uživa u programu, šmrkava tradicionalni kineski lijek za sinuse. Pa onda kaže neki hijena i lešinar. Kaže, Dragan Jevučićević je uživo u programu Informer TV. Pod A, produvavao auspuh. Pod B, pio sokić, smokić na slamku. I pod C, uzreo Zdravko Herbiko. Hoće da bude duhovi taj neki. Dakle, hoće da kažu da sam se ja ovdje uživo u programu drogirao, šmrkao kokain. Da obavestim dotičnu gospodu. Nikada u životu ništa šmrkao nisam. Ni kokain, niti bilo šta drugo. Za razliku od nekih njih, ja sam spreman, ako insistiraju, da odemo sa kamerama gde god hoće, u koju god hoće laboratoriju. Da mi uzmu i krv, i urin, da dam i, ne znam, pred kamerama, da ne bude prevare. Kosu, bris, šta god hoće. Nikada u životu se nisam drogirao. Nikada u životu ništa šmrkao nisam. A oni se kreću u krugu svoje pokvarenosti. A znate, kada ste vi narkoman, onda mislite da su svi oko vas narkomani. Kada ste vi lopov, vi valjda mislite da su svi lopovi. Kada vi pljačkate državu, vi mislite da svi ostali, svi drugi pljačkaju državu. A to baš nije tako. O čemu se radi? Šta sam ja to radio prekjuče uživo u programu dok je trajao intervju sa Dragoslavom Bokanom? Dakle, da podsjetimo, prekjuče 2. januara, dan posle Nove godine, ovdje kod nas u studiju gostovao je Dragoslav Bokan, uvaženi režiser, direktor Centra za nacionalnu strategiju, i govorio je o jednoj strašnoj stvari. Njegov porodični grob na Novom bežaninskom groblju je oskrnavljen. Neko je otkinuo sa porodičnog groba porodice Bokan, otkinuo slike majke i oca Dragoslava Bokana i njegovog brata, mlađeg brata, koji je tamo sahranjen prošle godine. I onda smo o tome govorili. Dakle, o skandaloznom, neverovatnom činu divljaštva, varvarstva na Novom bežaninskom groblju ovdje usred Beograda. I razgovarali smo. Koleginica Milica Mandić, vidjeli ste sad na snimku, iz Info studija, ja odavde iz Kolegijum studija. Dok je trajao razgovor, ja sam se u jednom trenutku sagao da nešto uradim. Nisam šmrkao, nešto drugo sam radio. Šta sam radio? Pogledajte u snimku. Reži, ako možda pustite usporeni snimak gdje se jasno i precizno vidi šta sam radio. Molim vas, ako možete da pustite. Naš snimak. Režija, je li imamo taj snimak? Imamo, ide sa srednjim. To je borba između Srbije i anti-Srbije licemerno prerušene u Srbiju. Ta Pa i Tito je glumio čoveka koji je kao Rus, pa je onda uzeo nadimak Tito da se ne bi videlo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegov kao Rus, pa je onda uzeo nadimak Tito da se ne bi videlo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegov i... 5, 4, 3, 2, 1. E sad, režija, ja vas molim da uključite ovu kameru ovde, da bi ljudi vidjeli šta je ovo ovde. U šta ja to pričam i šta ja to radim. Pogledajte. Dakle, ovu kameru uključite. Vidite. Ovo je mikrofon. Ovo je ovde komunikator, takozvani. Preko ovoga mi odavde iz studija Kolegijum komuniciramo sa režijom. Sa ovim ljudima koje čujete kako se ponekad javljaju u program pa kažu imate snimak, puko sajt, šta god. Dakle, ovo je mikrofon. Preko tog mikrofona mi komuniciramo sa njim. Dajte sad ponovo ovu kameru normalno na mene. Vidite, a ovo je bubica. Dragi gledaoci, draga gospodo, dragi vi, đilasovski hejteri. Bubica, znate svi šta je, to služi da se mi čujemo kad pričamo. Ta bubica se sastoji iz dva dela, iz ovog predajnika i ovog ovde mikrofona. Taj mikrofon je zakačen ovde, da bi se jasno čulo šta mi pričamo, jel da? Je tako? E da. I pošto sam ja bio uživo u programu razgovarao sa gospodinom Bokanom, a bila je koleginica u Infostudiju, a mene su na telefon, što se ja što vidi u snimku, poslali su mi iz režije poruku koliko još da traju ili šta već. Ja sam, da se ne bi čulo u programu, prišao ovom mikrofonu, dakle, stavio ruku oko njega da bih im rekao tiho, ali da bi oni mogli da čuju, da ne remetim sagovornika. O tome se radi. I sad oni su taj snimak, je li tako? Oni su taj snimak gde se... Da su malo bolje pogledali, a mogli su to pogledaju, nisu hteli da pogledaju, proglasili za snimak drogiranja. I sad zamislite te bolesnike koji misle u svojoj bolesnoj narkomanskoj glavi da se neko drogira uživo u programu. Za početak, nikad se ne drogiram. Nikad. Nisam se nikad u životu drogirao. Nikad u životu ništa šmrkao nisam. Ništa. Nikad. A oni koji šmrču i koji se drogiraju, valjda misle da svi ostali šmrču i da se drogiraju. Pa onda sebe i svoju pokvarenštinu i svoju narkomaniju projektuju na drugi. A kako se oni drogiraju? Režija, ako možete spremite da vidimo kako se oni drogiraju i snimaju i objavljuju. Neću sad da puštam Miketića, njega ste videli, njega smo apsolvirali u predizbornoj kampanji, ali ima jedan drugi. Jedan također Đilasov lider protesta. Đilasovski lider protesta. Dakle, jedan također što je, recimo, na protestima 2020. i lično išao motkama, kamenjem, napadao policajce. Pogledajte kako izgleda kad se neko stvarno šmrče i drogira, kako se to kaže. Pogledajte, ajde pustite režiju da vidimo. Nemamo sad u tom snimku zvuk, ali evo ja ću da pričam zato preko snimka. Dakle, u pitanju je onaj Čale, ovo je za tebe, Petar Đureć. Dokle čovek šmrče Burazeru kao... on šmrče, da kažem, ovim hejterima kao Kirbi usisivač. Ovo je drogiranje, a ne znate, kad pričate u mikrofon. Ovo je drogiranje i ovo se drogiraju ovi Đilasovi. Ovi protiv nasilja. Ovi veliki evropejci, demokrate. Ovako se drogira kao na ovom snimku. Nemojte da lažete da se neko drugi drogira. Vi ste narkomani i vi se drogirate. I ja što više mislim o vama, sve više mislim da ste vi neko dobro vreme pod nekim substancama, jer normalan čovjek ne može da radi ovo što vi radite. A onda naravno u tim halucu, po tim substancama vama se čini da se svi drugi nekako drogiraju. I šta ćemo sad? Evo da pitam gospodu lažove i neke ugledne novinare čak, istraživačke, objektivne, profesionalne, onakve novinare, šta ćemo sad? A sad ću još nešto da vam kažem. Sad ću, dragi gledaoci, još nešto da vam kažem. Pročitat ću prepisku sa jednim od sinoć, sa jednim poznatim novinarom, poznatim urednikom velikim. Dakle, evo, pokazat ću Stanketu da potvrdi da je to čovek, je li tako? Evo vidi ko je i ko piše. Nemoj da kažeš ko je. Reći ću o drugom kolegijumu. Zašto? Evo ovako. Dakle, taj ugledni, poznati, veliki, dakle, priznati, više puta nagrađivan, je li tako, novinar, šalje meni onaj snimak sa početka kolegijuma. Ono što ste vidjeli gde piše uživo u programu pa se insinuira i onako na pokvareno tvrdi da sam ja šmrkao i kaže, pita novinar, ugledni novinar pita što si šmrkao, znak pitanja. Šta je ovo? Znak pitanja, znak uzvika. A ja mu kažem, ja ne šmrčem. Nikada i ništa. A tebi se očigledno priviđa ono što ti radiš. Svako se uvek kreće u granicama svoje pokvarenosti. Tako i ti, mali, jadni i bedni, nesrećni čoveče. A on kaže opet, pa šta si ovo radeo? Hoće bude duhovit radeo. Baš su te navukli. A ja mislio da si ti normalan čovek, seljak, kako ti kažeš. Da nisi smrkao kudelju može biti. Ozbiljno te pitam. Ja mu kažem novinaru profesionalni, po znacima navoda profesionalni. Pogledaj pažljivo kolegijum Informer televizije od 10:30 i dobit ćeš precizan i tačan odgovor. Pa se onda posle toga izvini ako obraza i časti imaš. Imaš li časti iz obraza? Znak pitanja. I onda gospodin novinar taj kaže pa hoću. Zato sam te i pitao i ovde šta si radio. Je li napisao? Jeste. E sad, ja do drugog kolegijuma, pošto znam da gospodin gleda, ja do drugog kolegijuma čekam da se izvini. Na isti način na koji me je juče optužio, a i on je retvitovo i svašta radio po društvenim mrežama sa ovim snimkom. Čekam izvinjenje. Gospodine kolega, profesionalni pod znacima navoda. Ako ne bude izvinjenja, onda ću u drugom kolegijumu da kažem ko si. I kako se ti zapravo baviš profesionalnim i ne znam kakvim novinarstvom. Dakle, tako što uzmeš neke onako polumontirane, nameštene, namjerno, nejasno prikazane snimke i na osnovu njih zaključuješ da li neko šmrče ili ne šmrče. Dakle, još jednom da ponovim, ja ne šmrčem, nikad ništa šmrkao nisam, ni to što oni šmrču, te kokaine, ne znam šta se još šmrče ako se šmrče, nikad ništa šmrčao nisam, nikad se nikako drogirao nisam, spreman sam da to da dokažem na svim laboratorijama, ne znam kako se to radi. To sam rekao i posle one saobraćajke, kad sam to imao u oktobru mesecu, novembru. Rekao sam i tad, pošto su me tad optuživali da sam drogiran, napravio onaj udes u Žarkovu, nisam bio ni pijan ni drogiran, ništa. Ali evo sad ponovo revitalizuju priču. Dakle, kaže, pa noćas gledam po tim mrežama, kaže, kače ovaj snimak montirani gde ja šmrčem usred redakcije, majko moja mila, a onda kače ono našu novogodišnju žurku gde se ja penjem po stolu i džipam i kažu, valjda hoće da kažu, samo drogiran čovjek može ono. Pa ne, ja se ne drogiram. Ja sam rođen tako malo sa puno energije, znate. I popijem, priznajem. I zato više i ne vozim, imam vozača. Dakle, ali popijem ponekad, a vi se drogirate stalno. Znate? Dakle, da se javim režiji, režio. Da vidimo, priđe komunikator. Aha, javljam se režiji, evo da se javim režiji, da se vidi kako ja to. E sad ovako, kada nemam uživo gosta s kojim razgovaram, mogu ovako da razgovaram s režijom ili ovako, a kada je neko u studiju, ja onda stavim ruku i onda mogu tiho da kažem režiju, i onda oni mene čuju. A u programu se ne čuje. E sad, ako se nekome tu priviđa nekakva droga, I am sorry very much, znate. Ako nekome to nije, znate, to se inače radi. Samo što za razliku od drugih televizija, mi smo demistifikovali televiziju. Na Informer televiziji vidite kako televizija funkcioniše. Ovi drugi, ove režije, ove komunikatore, ovo vjerovatno, ovo sokoćalo, ovaj komunikator takozvani. Na njemu piše RTS, ali nije iz RTS-a, nego se firma zove RTS, ali je iz Belgije i Holandije, odakle li je. Dakle, to sokoćalo ima u svim televizijama. Samo ga niko ne prikazuje, mi ga prikazujemo, ne krijemo ga. I sad, kad bi se sve znali koji sve urednici tako pričaju komunikator kad traje uživo program, vi biste se iznenadili, ali nisu oni naravno narkomani, nego su ljudi koji rade svoj posao. A vi ste narkomani, bolesni ste narkomani. I živo me zanima, šta misliš Stanke, hoće ovaj, ti si vidio ko je, hoće ovaj da se izvini, ovaj? Čisto sumnjam, kažem, u šoku sam da... Čekaj, ali on je profesionalni novinar i obećuje da će da se izvini. Jer napisao da će se izvini, napisao. Šta se ne bi, šta ga košta? Ja bi se njemu izvinio sam da ga pogrešio. Izvini, pri tomu ne tražim javno da se izvini, nego mu tražim privatno da mi se izvini. Kao što me je privatno celu noć maltretirao sa porukama šta šmrčem, kudelju šmrčem. Pa ne šmrčem ništa, rođače. A ti izgleda šmrčeš, Šta kaš? Što gubiš vremena njega, ne znam, to mi samo nije jasno. Ne, pa treba ih raskrinkati. Kao što ovo lažu, kao što su izmislili kokain u kolegiju studiju Informera, tako i sve drugo lažu. Sve se njihovo svelo na laž. Sve se njihovo svelo na laž. Šta kažeš? Ja sam dobio sinoć 5 poruka da me... Jeste, pa da, nisi ti svi. Mene zove, ja kako sam saznao za ovo, moram da kažem. Sinoć izlazim, bio sam sa malom decom, sa velikom decom, čuješ malom decom. S velikom decom vodio ih na novogodišnji ručak, nisam stigao pre. u jedan riblji restoran, izlazim i zove me jedna moja, naša koleginica poznata sa televizije Pink, zabrinuta, šokirana. Vučko! Ja kažem, šta je bilo? Snimili su te! Ja kažem, šta su me snimili? Snimili su te kako šmrčeš! Ja kažem, koga su snimili? Tebe! Kako su to snimili? Ja kažem, čovječe, ženo, ja ne šmrčem. Ne, ali snimili su te kako se drogiraš. Ali ja se ne drogiram. Pa kako si tako smiren? Pa tako što se ne drogiram. I što ne šmrčem. Ne znam šta su snimili. I onda mi ona pošalje link i ja se nasmejem. Dakle, neverovatno. Znaš, kad bi neko rekao sad, ej, snimili su te kako se... Jedva čekam. U nekoj kampanji Jeremića 2017. godine neki su tvrdili da će da objave mene i moga kuma kako se mi drogiramo negdje i oni snimljeni smo u nekoj kafani. Su rekao, i poslali mi poruku. Kaže, vidi, objavit ćemo ako ja nešto ne učinim, oni će da objaviti. Objavite odmah, oni šokirani. Pa to ne postoji, rođaci. Nikad se u životu drogirao nisam. Evo, javno pozivam sve koji tvrde da imaju, a lažu svi da imaju, nemaju. Nema, ne postoji. Nema. Njente, 0 bodova. Mislim, možda ja nisam dovoljno modern, možda nisam savremen, možda nisam, ne znam to, ali vidim da je to sad popularna sportska disciplina, to šmrkanje, ali ja sam čovjek seljak, što kaže ovaj kolega. Stvarno jesam. I čekam od dotičnog gospodina, profesionalnog, objektivnog, ovakvog novinara, dakle, izvinjenja. Reži, ajte još jedan put pustite, pa idemo dalje sa temama. Pustite još jednom da vidimo šta su oni prvo objavili. Ajte da vidimo to. Kako su oni prvo objavili da se ja drogiram ovdje u studiju Informera, pa da posle vidimo šta se desilo. Ajte prvo to. Da se ne bi vidjelo njegov prezime, njegov... Da, vidjeli ste. Znači, ali napišu gore pokvareno uživo u programu i strelica. Pa sad pokvareni umovi koji to rade treba da izvidite kako je tebi palo na pamet da neko šmrče. Pa zato što ti šmrčeš, rođače. Pa meni nikad ne bi palo na pamet prvo da neko šmrče, nego bi rekao, čovjek ne znam što, nešto bi rekao. Otkud znam šta? Otišao da vidi, da kaže, ne, šmrkanje. I onda... Evo da pročitam, Miloš Krstić kaže u jutarnjem programu Informer televizije, hvala gospodine Krstiću na reklami, kaže dotični glavni urednik misli na mene, našao inspiraciju u trenutno najpopularnijem proizvodu među novonastalom kastom. Pa bit će da je taj proizvod koji vi govorite najpopularniji među vama, ne među bilo kojim drugim. A onda kaže Srđan Crnjanski, rekao sam, advokatu sam već dao ovlašćenje da tuži ovog Crnjanskog. Nikad nikog ne tužim, ali ovoga ću ja tužim da vidim kako će dokaže, baš me zanima. I sve pare koje uzmem dajem domu za decu u Sremčici, kako se zove, tamo obično prosleđujem te stvari. Kaže, Dragan Jevučićević uživo šmrče kokain u jutarnjem programu. Još nismo dotakli dno. Ako ništa drugo, svaka čast ovom Srđanu Crnjanskom što je to objavio pod imenom i prezimenom. Onako, može čovjek da ga tuži pa da dokaže, pa ako ne dokaže plati nekih 1000-2000 evra, pa to damo deci za... nezbrinutoj deci ometenoj razvoju, da ima neko koristio te njegove laži, je li tako? Pa onda kaže Lođer Limanski, šta ti je iskustvo? Kaže, ni nos protrljao nije, što li treba trljav nos, a? To valjda oni rade kad to rade. Kaže, vuče DJV crtu ko kirbi usisivač. Pa ja trljav nos kad me svrbi, ponekad. Ali ne trljav nos kad to radim, mislim, ne radim to, pa ne znam. A kaže, neki samo Dejo, kaže, uživo u programu šmrkava tradicionalni kineski lijek za sinuse. Hoće da bude duhovit, je li? I tako dalje, i tako dalje. Ali vidjeli smo da mi to ne radimo, a da oni to rade. A pustite sad snimak, onaj naš, dakle, gde se usporeni snimak, gde se vidi šta sam to stvarno radio. Ajte, pustite i to, da utvrdimo gradivo. Tito je glumio čoveka koji je kao Rus, pa je onda uzeo nadimak Tito da se ne bi videlo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegov kao Rus, pa je onda uzeo nadimak Tito da se ne bi videlo njegovo prezime, njegova ratna istorija, njegovi... Videli ste. Ja mislim da smo svima sve objasnili, kome nije jasno taj neće da mu bude jasno, koji dalje posle ovoga bude tvrdio da šmrče kokain, tome pomoći nema. Samo upozoravam sve one koji napišu to pod imenom i prezimenom, bit će tuženi. Ne pretim, samo obaveštavam. Nikoga ne tužim, ali za ovo tužim. Znate, ja sam otac 6 dece. optužite me da sam narkoman, ja ne mogu samo da se nadgornjavam, samo vas tužim, odete na sud, dokažete da sam narkoman, a ne možete, ne dokažete, platite odštetu, te pare idu deci ometenoj razvoju, gore u domu u Sremčici i to je u redu. Sve okej, sve može. I dobio sam sad jedno 5-6-10 poruka opet hejterskih na društvenim mrežama gdje kažu ne laži, jasno se vidi da se drogiraš. Ne vredi, ne vredi, evo, jasno se ne vidi da se drogiram, ali i opet da pitam sve te, uključujući i ovo kolegu, ti si Stanke video ko je kolega, sve da vas pitam, sve vas tamo, sve glavne urednike, smete li sa mnom da odete ono, kako bih rekao, na challenge test VMA, čuo sam da su oni najbolji za to. Ajmo na VMA, svi platimo. I urade nam sve testove na drogu. Kaže da se u kosi zadržava trag nešto mesecima, godinama. Ti znaš da Dudvarski, ti si crna hronika. Koliko? Nešto mnogo. Zato Dudvarski nema kosu. Pa dobro, evo ja ću dati i kosu i bradu, sve ću da da. Ali može se zadržava i mesecima. I bris, i urin, i sve što treba. Uzmite mi šta god hoćete. Nikad se drogirao nisam. A vi? A vi iz tih profesionalnih medija, jeste li vi i smete li vi na vi koji mi pišete ove ludačke poruke, smete li vi? Ne smete, što? Pa jasno je što. I eto, to bi bilo to što se tiče toga. Skinite ovaj krol od ozgo, odgovorili smo. Nećemo više o tome da pričamo. Idemo sad na neke druge teme. Kod nas na portalu, uđite režije u portal,